Samo da mene režu. Puno sam puta to čula i upravo je ta rečenica samo da mene režu jedna od najvećih briga trudnica. I kao i s mnogim drugim procedurama i praksama u rodilištima, žene misle da nemaju puno izbora oko reza međice i da je sve što mogu napraviti nadat se najbolje. Dopusti da ti odmah razbijem tu iluziju. Ti imaš autonomiju nad svojim tijelom i nisi bespomoćna. Tvoja međica je dio tvog tijela i samim time imaš pravo odlučivati hoće li je netko rezati ili ne. No, vratimo se na temu. Epiziotomija je kirurški rez međice drugog stupnja, ravno prema analnom otvoru ili po stranci od njega, dakle lijevo-desno. Radi se kako bi se povećao vaginalni otvor i beba se lakše rodila. Budući da većini prvorotki u bolničkim uvjetima međica pukne, ideja je bila da će epiziotomija pomoći tako što će rez biti uredan, a beba će se lakše roditi. E pa, istina je obrnuta. Epiziotomija ne smanjuje rizik od ozbiljne vaginalne ozljede, već povećava šansu za veće pucanje međice. I zamisli si samo kako malo zarezani komad tkanine lakše se podere. Prirodno puknuće prati linije tkiva i najčešće puca samo koža ili malo mišića. Epiziotomija potpuno ignorira anatomsku strukturu, granice i remeti integritet mišića i krvnih žila i živaca i ostalih tkiva. Ja jako često čujem rečenicu, ali bez reza ću popucati. Pa poanta je da epiziotomija ne sprječava pucanje međice, ali zato povećava mogućnost pucanja trećeg do analnog otvora, uključujući i sfinkter, ili četvrtog stupnja i analni otvor. I pregledi istraživanja u ovom polju zaključuju da se rutinska epiziotomija ne preporučuje. Čak se i o opstetričarskim smjernicama epiziotomija ne preporuča kao način zaštite međice. Iako je kontrolirani rez lakše zašit, prirodno pucanje je kao prvo manje bolno, brže zarasta, manje rizik od infekcije i manje gubita krvi. I nabrojat ću znanstveno neutemeljene razloge kojim se opravdava epiziotomija. Dakle, imamo prevencija, spontano pucanje međice, opuštanje mišića zdjeličnog dna, prevencija prolapsa maternice ili mjehura ili crijeva, prevencija hemoroida i inkontinencije, onda lakše šivanje i zarastanje, kraći porod i na kraju manji stres za bebu. Iako će se često čuti riječ da žena ne zna tiskati ili više nema snage za tiskenje i time opravdati rezanje međice. To zapravo nisu opravdani za rutinsko izvođenje međice. Ok, što možeš ti učiniti da ne dobiješ epiziotomiju? I ako i bez svega do sad pročitanog i saslušanog znaš da nikako ne želiš epiziotomiju, ti nisi bespomoćna. Pa ajmo vidjeti što je u tvojoj moći da izbjegneš rez međice. Prvo i meni najdraže je okreni guzu babici. Ako ne ležiš na leđima, nitko ti ne može napraviti epiziotomiju. Dakle, zauzmi bilo koji drugi položaj za izgon, osim ležećeg na leđima. Okreni se na sve četiri, čučni na krevetu, nasloni se na jedno koljeno, lezi na bok, digni se iz kreveta. Sve su to preporučeni položaj za rađanje i zato ih zauzmi. Ono što ćeš u tom trenutku možda čuti je, ako ne ležite, ne mogu vam čuvati međicu. Ali u bilo kojem drugom položaju ti zapravo nitko ni ne treba toliko čuvati međicu. Dok ležiš na leđima, sva težina bebine glave, gravitacija i najveći pritisak su upravo u tom dijelu tkiva. Dok si u bilo kojem drugom položaju, pritisak je raspoređen i vjerojatnost da ćeš popucati je puno manja. Iako većina prvorotki doživi neki blaži oblik perinealne traume, one su zapravo takve da ih uglavnom uopće ne treba šivati. Drugo, kontroverzno ljubi se u porodu. Ljubljenje i maženje i dodir partnera će potaknuti, kao prvo, lučenje našeg hormona ljubavi oksitocina, koji će opustiti i um i tijelo. I ne samo to. Najpoznatija američka primalja, jedna od, Ina May Gaskin, već desetljećima govori o ljubljenju kao načinu sprječavanja pucanja međice. Ona kaže da otvorena i opuštena čeljust jednako je otvorena i opuštena vagina. Treće je ne dopusti nalijeganje ili tiskanje trbuha.
Kristelerov zahvat, odnosno lagano ili malo grublje tiskanje trbuha izvana kako bi se beba pogurala van, je praksa koja se ne bi smjela i službeno se ne izvodi u rodilištima. Neslužbeno, ona je i dalje tu među nama i česta je. Osim posljedica za bebu, najčešća posljedica za majku je jako pucanje mečice. Pritisak koji se stvori uslijed ovog zahvata i brzina koju beba izlazi jednostavno je preveliko za mečicu. Nema dokaza da je brži porod bolji niti za mamu niti za bebu. I čemu onda požurivati? Treba dati vremena mečici da se prilagodi, omekša, raširi, a bebi da napravi potrebne rotacije i pokrete dok se rađa. Okay. Četvrto je tiskaj kako ti tijelo kaže. Dakle, uz kristelerov zahvat najčešće žene, primalje daju ženama upute kako kada tiskat. Niti ovu praksu ne podupiru znanstvena istraživanja, da pače. Vođenje tiskanje vodi k lošijim ishodima i za majku i za bebu i treba se napustiti. To kažu istraživanja. Neki primalje će ženi nekad reći da pokuša ne tiskat ako vidi da je međica jako rastegnuta da bi mogla puknut kako bi joj dali malo vremena da se prilagodi i to je totalno u redu. Peto, masaža međice. Veliko pitanje. Mnoga su istraživanja o učinkovitosti masaže međice prije poroda. Na tebi je da odlučiš je li to za tebe ili ne. Dakle, prije poroda. Mnogim ženama je ona neugodna, čak i bolna i onda je radi zajedno s partnerom. Ako je želiš pokušati, bitno je naći stručnu osobu koja će pokazati kako je pravilno izvoditi. I bitna je razlika masaže u trudnoći i tijekom poroda. Masaža u porodu je invazivna, bolna i ne povezuje se sa smanjenim pucanjem mečice. Samo kažem. Istraživanja kažu. Šesto, topli oblozi. Neka istraživanja pokazuju da uz masažu i topli oblozi na mečici prilikom poroda, odnosno izgona, smanjuju učestalost puknuća trećeg i četvrtog stupnja. Možeš zamoliti primalje da pokušaju sa tim oblozima prilikom tog poroda, većina će, ja mislim, ti udovoljiti. Sedmo je vjerujte u svoje tijelo. U blogu o epiziotomiji sam spomenula jednu švedsku studiju koja bazično kaže što se ti više bojiš, tvoje tijelo će se teže opustiti, međica teže rastegnut. Ako imaš bolji odnos s osobljen i više im vjeruješ, lakše ćeš roditi. Osjećaš se sigurno i tijelo može napraviti ono za što je stvoreno. Toliko za sad o epiziotomiji i toj praksi koju zapravo rutinski ne bismo smjeli izvoditi. Uživaj u ostatku tjedna i javi nam svoje dojmove o ovom videu.